Dokument naziva smjernice, načela i ciljevi u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti na razini BiH za razdoblje od 2022. do 2026. godine potpisali su Dragan Čović, Milorad Dodik i Nermin Nikšić. Prema ranijem dogovoru, predsjedateljica Vijeća ministara BiH bit će Borjana Krišto. Danas unosimo jednu potpuno novu dimenziju u naš rad i ja bih i vas zamolio sve da date na neki način jednu potporu ovakvim promišljanjima, jer znam da ima tu različitih kalkulacija, različitih promišljanja ovog partnerstva koje pravimo. Nakon dugo vremena mi smo napravili partnerstvo i stavili ga na papir. Do sada to bilo iznuđene koalicije u kojima se i u vijeću ministara nisu mogli donositi odluke, jer uvijek neko bio protiv. U Domu naroda, u Zadarskom domu, od dnevnog reda do dnevnog reda ili od točke sjednice se formirala ta parlamentarna većina. Ja sam uvjeren da ova parlamentarna većina će biti dovoljno snažna kako kroz vijeće ministara, koje će, siguran sam, dominantno jednoglasno donositi odluke, će se prije dogovarati partneri oko svih pitanja, a jednako tako to će pratiti zakonodavna vlast. Čelnik SNSD-a Milorad Dodik usporedio je pregovore s onima od prije 4 godine koji su vođeni sa strankom Demokratske akcije. Kad je to bilo prošli put sa SDA-om, nije bilo nikakvog sporazuma, osim samo tehničke podjele mjesta. Nikakvi programski, bilo kakvi načela, a ovaj put to imamo. Imamo, što govori o tome da je kvalitet tog dogovora daleko većem nivou nego što je bilo ranije. A zašto smo imali probleme u prošlom vremenu? Imali smo iz prostog razloga, zato što je SDA blokirao godinu dana formiranje novog savjeta ministara, kao što znate, i nešto više. A kada se ušao novi savjet ministara, ovaj koji se do sada bio, onda 2 godine nisu htjeli ni o čem da odlučuju ono što nije njihovo. Predsjednik SDP-a Nermin Nikšić poručuje kako je siguran da će nakon formiranja ovog vijeća ministara građani osjetiti poboljšanje. U našem sporazumu vidjet ćete i sami, nema nikakvih tajni, radili smo zaista u jednoj izuzetno korektnoj, kvalitetnoj atmosferi i sadrži sve ono o čemu smo danima pričali, sadrži priču europskih integracija, dakle atlantske smo, evo, objasnio je predsjednik Dodik, da oko toga imamo različito mišljenje, što nije nikakva tajna. Oko ispunjavanja uslova na evropskom putu Bosne i Hercegovine, oko vladavine prava i pravne države, oko socioekonomskih mjera, dakle stvari koje trebaju ovim građanima. Sporazum za državnu razinu napravljen je po sličnome konceptu kako su se Osmorka i HDZ dogovorili za federalnu vlast. Jedan čitav dio sporazuma posvećen demokratizaciji izbornog procesa, odnosno izbornom zakonu, gdje smo kazali slično što smo već potpisali, a to ste već mogli pročitati na federalnoj razini, da ćemo u roku od 6 mjeseci nakon uspostave vlasti završiti pitanja oko izbornog zakonodavstva, poštujući sve presude, odnosno odluke suda u Strasburu i odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren, kroz razgovore koje smo vodili, da ćemo taj posao ovaj put završiti za 6 mjeseci, kako smo se dogovorili. Sada smo potpisali nekoliko programski zaista važnih načela, potvrdili europski put, potvrdili naše opredjeljenje za funkcionisanje, za brzo formiranje, potvrdili u dokument da ćemo brzo usvojiti budžet. Znate da skoro ja ne pamtim Bosnu i Hercegovinu kada je usvojila budžet prije kraja godine za tekuću godinu. Sad ćemo imati to, evo čim savjet ministara uđe. To su neke kvalitete koje treba prepoznati. Jedan dio ovog sporazuma je izvršavanje obaveza koje smo sa Udruženjem poslodavaca Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine razgovarali i dogovarali. Dakle, sve to podrazumijeva stvaranje novog boljeg ambijenta i stvaranje boljih uslova za život u Bosni i Hercegovini, pa i zdravstvenog osiguranja i obrazovanja i većih plata i bolje zaštite poslodavaca, ali naravno, mislim, morate nam dati malo vremena da nešto počne funkcionisati. Koalicijski partneri razgovarali su i o raspodjeli resora, a imena novih ministara i njihovih zamjenika bit će poznata uskoro.